Na tim tulumima na kojima se nalazite, jel nekad se igraju neke društvene igre? Apsolutno ne. Moj muž mrzi društvene igre, tako da to nije nikad slučaj. Zato ih mi obožavamo i zato mi nadomještavamo to u našoj emisiji. Danas ćemo se igrati jedne igre koju svi vole, a to je pantomima. Naime, Valerija će Denisu morati pokazivati naslove njegovih pjesama, a Denis naslove pjesama za koje je Valerija napisala tekst. Dakle, tu smo vam malo olakšali, ali vidjet ćemo jeste li dali dobre naslove koji se lako mogu pogoditi. Ma, ja sam odmah izgubio. Trebala sam popit pivu prije gostovanja svakako. Valerija, hoćeš ti prvo pokazivati? Moja, može. Evo, izvoli. Ovo su naslovi Denisovih pjesama. Da se startam. Ima kao. Teško ti ja. Dvije riječi, da. Prva. Umoran. Tužan. Teško. Ne znam kako bi objasnila. Ali znači, super objašnjavaš. Šta je? Ne znam, love. Bravo. Bravo, znači kako pjesma se zove pjesma? Hrabro srce. Ne. Pjesmu ti se zove Stari love. Hvala Bogu, bravo, si u studiju poludeš. To je stvarno moja pjesma. Je, aj, dobro. Nekad davno. Da, ja isto gledam ono, je li ovo Samardžićeva pjesma? Nije u ZAMP-u znači, provjerena. Znači, ovo je inače za mene pjesma, barem naslov. Dakle... Evo, jedna cura pjeva, reći ću ti samo to. Znači... Od ljubavi pijana. Da, bravo! Lile! A ne, pa moraš mi to... Nema toga. Čekaj, ti imaš bogat dobro. Isuse Bože, ubit ću te Petko. Znači, ovi naslovi pjesama su... To moraš ubiti Denisa, ne mene. Dobro, ali nisi mora te izabrati. Znači... Četiri. Prva. Vrištao bi cijela noć. Oh, bravo! Bogu. Vidiš kako je lako. Oh no! Je. Druga. Wow. Šta je to? A da. Seksi ritam. Bravo! Da. Aj se Bože, znači... Ne. Ali ne mogu vjerovati kakve naslove pjesama imaš. Znači ova iduća, ja ne mogu vjerovati da si ti ovo napisala. Ja isto, znači, ja sam se baš jako iznenadila da si ti napisala. Ja nikad čula ovaj naslov. Ne znam kako će uopće ovo odglumiti. Dvije riječi. Da. Druga riječ. Druga. Mogu biti ne znam odglumiti uopće drugu riječ, znači prva riječ. Onda prvu probaj. Ludi smijeh. Kao život. Po. Evo, pomogimo, pogod je Petko, jer ja jednostavno ne mogu, a druga riječ je kao... Je li žensko pjeva, je li što? Nešto kao... Koka pošta. Oh, bravo! A to je dječja pjeva, pa kod... Joj, pa mislim, ja stvarno imam širok opus. To nisu samo ja zabavne, ima i dječji bogatstvo. Pjesama. Joj, pa i za kraj? I za kraj... Koka jedna... pošta! Zavisli kako je meni! Znači, zadnja je vrlo lagana zapravo. Zapela mi haljina. Bravo! Maja Šuput za kraj. Jedan pljesak za Valeriju, mislim. Slobodno možete i za bilo... mene. Znači, ovo je bilo, stvarno sam bila nepripremljena za ovo. I idući put kad ću bilo kad dolaziti ovdje, moram pogledati sve pjesme iz ZAMP-a koje... Ovo su pjesme koje je Valerija napisala, a koje će, koje će Denis pokazivati. Jedva čekam. Tri riječi. Tako je. Prva riječ. Voda. Pada. Ok, voda. Dobro, kap. Kap ljubavi. Kap tvoje ljubavi. Bravo. Bravo, mislim. Idemo dalje. Dalje. Pameti, bye bye. Bravo. A mislim...
Ajde sad da vidimo kako će ovo pokazati. Hvala Bogu, nemam koke poštera, ono. Nisam uspjela vidjeti. Šta, ajde, Denis, pokazuj. Ajde, da vidim. Dvije riječi. Tako je. Kao nebo, ovo veliko, jako, ogromno, jako, kapa, glava, um. Aha, kao vojnik. Gdje živi? Aha, kao gdje živi? Pokušavam se sjetiti. A nije kuća. Nego veliko. A, okej. Okay. Tvrđava ili... ili, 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 ili... Gdje živi kralj? Kraljevstvo, kao gdje živi kralj, jo. Dvorac, dvor, dva zlatni dvori. Bravo, zlatne dvori. Yes, yes. Ivo je razbio. Ima neka nagrada za to? Ima. Završetak gostovanja. Da. Valerija ide doma, ti nastavljaš. Dvije riječi. Dvije riječi, druga riječ. Ha, crveni ruž. Bravo. Oh, yeah. Feja, ubijam će. A baš pozivio kako ćeš ovo pokazati. Nemam koke poštara. umišljena diva. Jedna riječ je. Tako je. Nešto među zadnjima. Ne zanima te. Ne, nešto no. Među zadnjima. Nešto među zadnjim pjesmama, recentnima, alarmantno. Ne, ne, nije baš tako zadnje. Zadnje, ali... A šta je to? Če? Pa daj se prekriži ili nešto. A, da, može, tako. Molitva. Aha, a jedna je riječ. Nije, uopće nemam pjesmu molitva. Ja sam kao slučajno ostavio ovo tu. Možda vidiš. Nisam, ne mogu vidjeti. Premala se slova. Čekaj, jedna samo je riječ. Jedna riječ, ali u množini. Moliš se. Ja osobe. Osobe koje se moli. Aha, okej, okay, opatica. Dobro, i za kraj. Još ima jedna, Isuse Bože. This is never ending. Pijan si. Dvije riječi? A, okej. Okay. Pijane tambure. Dobio sam, ovo sam dobio. Bravo. Evo, ovo je poklon. Bravo, bravo. Ovo je poklon, ovo možeš se dogrnuti deko. Poklon ti je ova čaša vode.